Tačno preko puta od ulaza u kamp ide off-road staza ka još 2 jezera. Pratite uputstva. Zdravo. Jel vi znate kako se zove ovo jezero? Kako? Nova Šljunkara. Ajde da snimim. Nova Šljunkara, ovo je mjesto za pecanje. Nije za kupanje, sve od trske. Ali vidite koje je prostranstvo. Evo je novo uređena plaža Šljunkara. Zove se Šljunkara jer je još uvijek aktivno mjesto za eksploatisane šljunka. Vidite kako je ovo providno. Evo ovdje dolazim da se kupam uskoro. Čak i miriši voda. Wow. Gore je kafić. Evo imate suncobran. Idealno mjesto. Ovo je realno najlepše jezero ovdje.